Mislim da smo u Turskoj napravili ono što smo planirali. Smatram da ćemo u proljeće biti dobri, dovoljno dobri da napravimo onaj krajnji rezultat i cilj, što je cilj i kluba i svih nas, da osvojimo duplu krunu. Mislim da je Dinamo i ove jeseni bio dobar, igrao u Europi, prvi je na tablici, u polufinalu je kupa, znači rezultatski mislim da je Dinamo prošlu sezonu isto bio dobar. Ja se nadam da ćemo biti bolji. Nemamo igrača za koje bi mogli reći da je alfa i omega, odnosno da bez njega ne može, nema ga takoga u momčadi. Imamo problem sa Etom, koji ima problem zadnje lože i ne mogu do zadnjeg časa reći da li će on ići na put ili neće. Zatim se tu pojavljuje problem sa Balabanom, koji ima problem skočnog zgloba, i Vrdoljak, koji ima, kao što znate, smrtni slučaj u obitelji, tako da su to 3 igrača koja su u ovom trenutku upitna. Još uvijek je daleko da te utakmice, ima gotovo 10 dana, ali o toj utakmici se već piše i priča 2 mjeseca, mislim da je to za mene apsolutno deplasirano. I sad se stvara fama oko te utakmice, ali to je jedna utakmica. Sve drugo još ima poslije toga i prvenstvenih 14 utakmica i kup utakmica, znači toliko fame, toliko oko te utakmice, napetosti, tenzije, mislim da po meni je to sasvim jedna ne mogu reći jedna normalna utakmica, ali jedna utakmica koja može odlučiti prvaka, a i ne mora. Pa dobro, Hajduk je sigurno, ako gledamo prošlu jesen, zadnjih 6-7 utakmica bio jako dobar. Dolaskom Vejića, u prvom redu Vejića, sigurno da su dobili na jednoj kvaliteti u toj sredini obrane. Šerić sigurno će biti jedna konkurencija Striniću i tu će biti po meni jedna borba za tu poziciju. Oni su dobri, sigurno, ne mogu reći da je to slaba momčad, dobra momčad, dobro vođena, ali isto tako mi sebe ne smijemo podcjenjivati. www.sportskenovosti.hr